Oni koji nemaju vremena za tebe, nemaju ni osjećaje. Ne volim kad mi netko piše nisam imao vremena, ali u stvarnosti to znači nisam imao vremena za tebe. I onda bi možda bilo bolje reći nisam želio imati vremena za tebe. Jer kako ćemo koristiti vrijeme je stvar izbora. I zato ako netko nema vremena za tebe, nemoj gubiti vrijeme čekajući da ga pronađe. Da, kad ti netko kaže nema vremena, obrati pažnju jer ti govori da postoje stvari važnije od tebe. Ukratko, da se razumijemo, danas ne morate slati prijevoznika goluba i čekati da stigne. Za komunikaciju s nekim danas imamo pozive, imamo video pozive, a ponekad bi i samo poruka bila dovoljna. Potrebno je 5 sekundi da se pošalje poruka, a dan ima 86.000 sekundi. Ako za nekoga nisi vrijedan tih 5 sekundi, ta osoba nije vrijedna prostora koji zauzima u tvom životu. Postoje ljudi s kojima gubiš vrijeme, drugi s kojima gubiš osjećaj vremena. I to nije suptilna razlika, ali je stvar izbora. Uvijek ti savjetujem da izabereš ovaj drugi izbor, jer možda ćeš negdje i zakasniti. Ali ako izgubiš osjećaj za vrijeme, znači da ga koristiš na najbolji